pozdravio bih najprije sve naše drage goste koji su došli ovdje, koji su u punoj ratnoj opremi. Osjećamo se stvarno lijepo kao u srednjem vijeku i ja se nadam da će nas biti sve više i više. Lijep je dan i želim da jednostavno uživate. Također srdačan pozdrav svima, dragim posjetiteljima naše manifestacije Srednjevjekovni grad Cernik. Po 4. puta u perivoju ispred kulturnog dvorca u Cerniku. Ja se zahvaljujem prvenstveno svim izložačima, viteškim skupinama i svima onima tehničarima bez kojih ovo ne bi uspjelo. Hvala i vama što se svake godine odazivate, što činite naš program ljepšim, ugodnijim i nadam se da ćemo svake godine ispuniti vaše očekivanja. Želim vam da danas uživate, želim da se zabavite, želim da svatko nađe putak za sebe. Hvala.